Dobar dan poštovani gledalci, ja sam Nemanja Blaković, vi pratite novo izdanje emisije na kanalu Nauka i Misterije, a moj današnji sagovornik je Ilija Ogorovlica, čovjek sa kojim sam razgovarao više puta do sada i uvek bude i zanimljiva priča i sa dosta novih informacija o nekim Srbima pre Srba ili Srbima koji su se možda drugačije zvali. Ilija, dobro mi došao. Hvala, još bolje te našao i pozdrav našim gledalcima. Drago mi je da raste interesovanje za ovu temu, da Srbi napokon traže i pronađu svoje korene. Kao što ti reče pre početka emisije, dokazi postoje, ali su problem istoričari. Ma više je tu problema, ali nisu samo sadašnji istoričari. Problem sa lokacijom Troje je vekovni, dvovekovni problem. Još od drevnih prvih zapisa poznata je Troja u Maloj Aziji kao Troja za koju se zna da su je osnovali Frigijci koji su kolonizovali taj prostor, ali upravo ta novo formirana Troja u Maloj Aziji je i napravila najveću zabunu, što je vremenom, ne znajući se više za pravu Troju, preokrenuto, prilagođene sve priče, sve ostali istorijski događaj toj novoj lokaciji u Maloj Aziji. A naši istoričari nemaju ni želje ni volje da preispitaju u skladu sa našim saznanjima, sa našim nalazima tu trenutnu zvaničnu priču. Ti reče da bi se moralo dosta istorijskih udžbenika menjati. Skoro pa sve. Skoro pa sve. U principu, postojalo je i pre ove priče o Troji, nagovještaj celog tog dešavanja, najveći nagovještaj, to je upravo pronalaženjem arheoloških lokaliteta Lepenskog vira Vinče, koji su demantovali sve prethodne teorije o tome kako je civilizacija nastala na prostoru Azije, Male Azije, tog međureća takozvanog tamo, a vidimo sad ovdje da imamo paralelne kulture i Gobekli Tepe tamo, ali vidimo i ovdje Lepenski vir. I istorija koja istorija je jedna od zanimljivijih grana, ajde ga kažemo nauke, da je nazovemo, iako je najmanje današnje vreme nauka više postala ortodoksija, religija, nego što je nauka, ali kad bi je gledali kao nauku, ona je u stvari i treba da bude tako fleksibilna. Da u skladu sa novim saznanjima, sa novim, nazovimo, otkrićima, proisteklim što iz arheologije, što iz nekog novog tumačenja, shvatanja na osnovu tih nalaza, starih istorijskih spisa. I upravo to smo mi uradili na osnovu tih novih saznanja, tumačenje jednog od najstarijih tih mitova, ta tri osnovna mita koja su bili Argonautika, Ilijada i Odiseja. Ali ti si da uvek potencirao na tome da na osnovu određenih lokaliteta možemo ustanoviti puno toga i onda ljudi često ne uzmu u obzir da te lokaliteti ne izgledaju danas kako su izgledali nekad. I onda smo i poveli tu priču o Fruškoj gori koja je zanimljiva. Da. Pazi, ovu noviju istoriju, prije 200-300 godina, mi kad sagledavamo, mi je sagledavamo iz današnje perspektive. Mi smo recimo sad pronašli knjigu iz 1863. četvrte godine, čovjek opisuje Vračarski srez. Za nevjerovati je koja je to razlika u odnosu na današnje vrijeme. Kako je izgledalo to, eto, čisto da možemo distinkciju. To je nekoliko sela koje on opisuje novo nastalih, tek nedavno formiranih sa drvenim kućicama po 50-70 kuća, 200-300 stanovnika, bez crkve, bez škole, sa jednim malte ne ljudima u kamenom dobu. I danas mi pronalazimo, viđamo te kućice iz tog vremena koje su ostali do danas, a koje lako prepoznamo identične vinčanskim kućama. I to je onaj paradoks gdje mi očekujemo taj linijski razvoj, kulturni, civilizacijski, a on nikad nije išao tako. On je sinusoida kao i sve drugo. Malo gore, malo dolje. I upravo te promjene u tome nam pokazuju da su bile promjene i u tom okruženju, koje su prouzrokovale te oscilacije u razvoju ljudske civilizacije, tog tehnološkog napretka, a mi smo onda, prateći te historijske izvore, prateći geološke slojeve, složili taj mozaik i došli do tih potvrda. Nestanak Vinče je mističan, znaju vreme kad je nestala, ali ne znaju uzrok. Apsurdan uzrok. Došao je neko, sve je pobio, sve je popalio i niko se nije tu nastanio. Neko je bio moćniji i trebao mu je taj prostor i kad ga ispraznio nije ga koristio. Da, to je doslovno ta teorija, oni kažu Vinčani nisu imali sa čim da se brane i morali su da nestanu. Da. Pa, ali ako je to tako dobar, plodan prostor, ako je to takav životni prostor, pa kako nije nastala civilizacija i danas, kad ratom jedni, kad osvoje prostor od drugih, dođu neki drugi stanovnici i nastave život. A u Vinči tog kontinuiteta nema. Upravo ta priča Diodorusova o Elektrinom ostrvu i o njenom potapanju i vraćanju, nastajanju mora je priča, znači, o tom okeanu koji se obnavlja u Dardanovom potopu i imenuje se po Dardanu zato što Dardan sa te samotrake, sa Fruške gore, prvi prelazi na Idu, na Alu. Koliko je današnjih planina koje su zapravo nekad bile ostrvo? To je simpatično. Ima sad već 2 godine, 2,5 godine. Zove me čovjek tamo baš iz Lipovice, susjedstva Troje, da dođem knjigu da mu donesem i tako pričamo, razgovaramo i kaže on, ne vidiš ovo brdo, kaže gdje smo mi, se zove Visoka. I ono je najviše u cijelom okruženju. I u toj tako priči, ja njemu pričam o Troji, o tome moru, o tome, kaže, ma znam ja, kaže, meni moj djed pričao da njemu njegov djed pričao. Da je ovo naše brdo bilo ostrvo i kaže, još samo su 3 ostrva bila okolo. Ja onako u glavi, što kaže, već imam te visinske tačke i sve, i shvatam da njegova priča ima osnovu. Jer taj reljef prostora, okruženja toga, to brdo Visoka je južno od Troje, istočno je Avala, jugoistočno je Koviona, vrh iznad Ralje, i južno je Parcanski vis. Kad se digne nivo vode na 350 metara nadmorske visine, mi dobijamo upravo tu sliku prema tom predanju. Gle čuda. 6.600, to je 4.400. godine stare ere. 6.400 godina starog vremena informacija koju mi čovjek glavno iznosi. Da ima nekih drugih mogućnosti da pretpostavimo da je to mogla biti izmišljotina nekog skorijeg vremena o stanju Panonskog mora. U bilo kojoj tački vremena o nivoima gotovo nigdje mi nemamo pravu varijantu. Nikakvog nivoa. Tu se priča od 500 metara, 1000 metara, u raznom, što kaže onako, slobodno, kao me kako pade na pamet, a ovdje mi dobijamo mogućnost, jer njegova to brdo je 380 metara nadmorske visine, ispod 350 metara voda kad se spusti, već se pojavljuju i druga brda, druga ostrva. Znači, definitivno pokazuje tačku od 350 metara dokle je bila voda. A tu potvrdu imamo upravo u toj priči Diodora o Elektrinom ostrvu, gdje kaže stanovništvo je bježalo u planinu od tog potopa I kaže, srećom voda je stala. I onda kaže, stanovnici su napravili kameni krug po obodu dokle je voda bila po ostrvu da obilježe, da sačuvaju uspomenu. I na Fruškoj gori postoje kamene formacije upravo u toj zoni te visine. Potvrdu smo pronašli sa južne strane. Zbog nemogućnosti štićenja tih nalaza nećemo ih, što kaže, locirati, ali definitivno postoje. Kako je, recimo, to što ste našli izgledalo? O čemu se onako malo tačnije radi? Pa ništa, pa pazi, to su samo kameni blokovi koji su, vidiš, u nizu jednom u horizontalnoj liniji postavljeni. Upravo na toj nadmorskoj visini. Fruška gora kao Fruška gora je inače geološki izuzetno zanimljiva. Jer ona je taj svedok svih tih događaja, potopa, od Atlantide i preatlantide, ali nama znano zadnjeg Atlantide, propasti Atlantide, pa tog ponovog nestanka tog mora, upravo svuda u krugu. Oko Fruške gore mi imamo idealnu tu geološku tortu. Humus, les, humus, les. A onda u višim predelima tek dolazimo do kamena. A sad da te pitam naprosto direktno, šta znamo o samoj Troji kao Troji? Tu je, ne znam da li si me shvatio, tu je dosta onih diskusija koliko je Troja bila velika, kako su izgledale te zidine, da li tu ima nekih podataka kojima, recimo, ti 100% veruješ? Ilijada je u principu izvor osnovni. O samoj Troji imamo, recimo, tu i Vergilijevu Eneidu, koja poprilično, što kaže, ima nekih informacija, ali Ilijada kao Ilijada je sama već, ima lepih tih opisa. Jasno je da je Troja na uzvišenju na brdu. I to ne na jednom, nego na nekoliko brda. Jasno je da pokraj nje se nalazi ta reka koja je u principu već morski zaliv, a da odmah sa druge strane da je ta planina. To su sad već te, pričali smo već i u nekim drugim emisijama, sad konkretno sliv reka ukazuje konkretno na lokaciju, najpribližnije i najtačnije prema tome se može odrediti. Sama lokacija je određena sa nekoliko tih geografskih tačaka, recimo to je taj Ilov grob i to je taj Baklja, to su ta brda ispred zapadne Kapije. Kad kaže da se centar bitaka odvija oko Ilovog groba, i da je to uglavnom vojska ispred te Skejske zapadne Kapije, mi dobijemo odnos upravo na tom bojištu u odnosu na Troju. Znači da je taj Ahajski logor zapadno od same Troje i time već nam pokaže lokaciju. Kad pronađemo Ahajski logor, kad pronađemo Ilov grob, mi smo već pokazali već i samu lokaciju Troje. I sad šta je neobično? U drugim tim kojekakvim teorijama ljudi prilagođavaju onda tekst ili biraju šta im odgovara. Samo na jednoj tačnoj lokaciji bilo koja tačka tog opisa odgovara. I to je upravo tamo gdje Troja i bila. I uz to postoje, znači, vidljivi tragovi u toj zoni bedema trojanskih, u zemlji, tragovi tih zidova. E sad, pošto je to poprilično duboko, što kaže, sa tim potopom potrpano, moderne tehnologije bi to relativno lako. Kao što smo dobili snimak Damastiona. Da ispričam, zanimljiva je priča. Damastion je nova Troja. To je glavni grad Dardanije u tom post-trojanskom ili post-deukalijanovskom, nakon potopnog vremena, glavni grad. I on je u zoni rudnika zlata i srebra i uglja. I sad, Dardaniju su smeštali na jug, dole Kosovo, Makedonija, Uglavnom iz tog razloga što je taj vladar Dardanije i Dardanci su napadali dole Makedoniju, sve do Atine, uzimali pod svoje i to je bilježeno sa strane tih takozvanih Grka, Elina i na osnovu tih informacija je Dardanija tako i smještana. Ali postoje recimo karte gdje se Dardanija jasno prikazuje u Podunavlju. Pa postoje historijski izvori, knjige gdje kaže kako je u vrijeme Lizimaha Dardanija podijeljena na Rasiju na jugu i na Dardaniju u Podunavlju. Ali postoje i modernije arheološki nalazi rudnika, kosmajskih rudnika u Dardaniji, gdje naši zvanični naučnici, historičari, numizmatičari kažu kosmajski rudnici su metalika Dardanika i metali Ulpijana. Šta bi to značilo? To bi značilo da je to prava Dardanija, da je to srce Dardanije, a između ostalog da je to ta kovnica iz Damastiona koja cijelo vrijeme od Bardilisa, od 400. godine stare ere, pa sve do dolaska Rimljana, pa sve do srednjeg veka, gdje Brankovići upravo tu u kosmajskim rudnicima imaju glavne rudnike i glavnu kovnicu novca. A sad jedno pitanje, onako možda izlazi malo iz nekog naučnog okvira. Kada čitamo Ilijadu, naravno i Odiseju, mi vidimo da nisu samo ti ljudi koji učestvuju u tom sukobu odgovorni, recimo, za njegov tok i da oni ne odlučuju, da to odlučuju bogovi, a oni su neki vid pijuna. Da li je sad po tebi ovo više hipotetički zaista bio upliv nekih viših sila i promisli u svemu tome? Pa upravo sad ovo. Novo otkrivanje te troje. Misterija. Zašto? Uz toliko pisanih dokumenata tragova. U toliko pokušaja lociranja same troje nije bilo dano da se to razotkrije, evo, do ovih dešavanja. Sled nakon samog pokazivanja troje će pokazati zašto je to tako. Jer i ovo sad je na neki način nastavak te priče. Sam Trojanski rat, koji je u Ilijadi nekoliko puta rečeno, sam Odisej kaže: mi nismo ovdje zato što mi hoćemo, ali zato što smo voljom bogova. Kad Agamemnon pokušava, isprobava vojsku, pa kaže da odlučuje da se vrati, a Odisej kaže: ako treba, ostaje mi sam. On će sam osvojiti Troju, jer on osjeća taj božji zadatak za koji je predodređen. I upravo ta priča o konju kao načinu osvajanja Troje, toliko godina mukotrpnih bitaka, ovoga i onoga, da bi na kraju jednim prostim lukavstvom ostvarilo se što nikad drugim sredstva nije moglo. Jer upravo pokazatelj da to nije moglo biti ljudsko djelo i ljudski naum. A rezultati nakon potopa koji pokazuju da je baš taj Trojanski rat i to raseljavanje Trojanaca spasilo tekovine te dardanske trojanske civilizacije. To isto onako za veliki broj ljudi je misterija. Svi kao znaju da je Troja uništena, ali koliko je Trojanaca preživjelo? I šta su stigli da ponesu sa sobom? Recimo Eneida nam govori već o jednoj glavnoj toj struji Trojanaca, o toj Eneji, gdje već u samoj Ilijadi je nagovještaj osnivanje Rima, preseljenja Trojanaca i osnivanje tog novog carstva koje će Trojanci biti okosnica. Putanja Eneje vodi prije svega na Krit. Na Kritu, već u Eneidi, tu je jasna poveznica Trojanaca i Krićana. Tu baš ne možemo da kažemo sad 100% tu paralelu liniju. Da li je bilo iz Troje na Krit ili iz Krita na Troju, još ti tu, iako arheologija sad pokazuje, nedvosmisleno da je, znači, iz Troje na jug, i u Malu Aziju, i na Krit, već pre, znači, te post-trojanske, post-potopne seobe, da je i u vreme Troje postojala seoba sa centralnog Balkana. Opet ona priča, svaki potop, centar, glavni rasadnik post-potopne civilizacije je prostor Srbije, prostor Troje, prostor Dardanije, prostor Vinče, da kažemo sad u ovom našem današnjem razumijevanju geografskih tih termina. I upravo sad taj pravac pokazuje. On odlazi recimo na Siciliju i tamo pronalazi Trojance. On odlazi u Epir, jedna zanimljiva tačka. Pronalazi Troju, kopiju Troje, koji podigo Prijamov sin Helen i Andromaha kao Prijamova snaja. I tu je definitivno opisan oblik te Troje, koja je napravljena bukvalno prema minijaturna kopija stare Troje. Znači već tu mi pronalazimo na više mjesta tragove tih preživjelih Trojanaca koji započinju civilizaciju. A onda imamo jednu struju, Antenor, jedan od vojskovođa, glavnih vojskovođa tih trojanskih, kaže vodi se obu Trojanaca preko Ilirije u Istru. I to su ti Veneti kasnije. Eneti, Veneti, kako ih se gdje kad naziva, opet cijeli ti Trojanci. A da li mi sad znamo kako su ti Trojanci recimo uopšte preživali? Pa mi sad, upravo sad, na osnovu tih historijskih izvora imamo te opise konkretno. Što tih predanja, što tragova koji se mogu, znači arheološki se i potvrđuju. Jer različite kulture, različite civilizacije imali su različiti stepen tehnološkog dostignuća i njihovi nalazi prate upravo to. Mi imamo tu opet najmanje spominjanu, a najbitniju struju Trojanaca. Jer u toj Odisejevom vođenju Trojanaca na sever nisu bili samo Trojanci u onom užem smislu Troje, nego su bili u onom širem smislu Trojanskog saveza, naroda Trojanskog saveza ili još šire naroda cijelog Balkana. Gdje oni jednostavno imamo znači te opise u tim prozaedi, u tim nordijskoj mitologiji opisane bukvalno putanju. Taj prvi rat između Asa i Vana, tu su sad ti Asi, Asija, po Asima Asija, cijeli taj prostor Balkana se i nazivo, ili ti danas mi bi kaželi rasi. To je taj problem što su različita jezička područja, različite vremenskim zonama, isti narode, isti prostori drugačije nazivani. Dodavano, izbacivano neko slovo i onda mi tu imamo vjerodostojnost. Ja kad kažem da su Asi, Trojanci, da je Troja u Rasiji, a što mi imamo prikazano lepo na toj karti iz 1590 i 693. Rascija Olim Dardanija. Ako su Asi Dardanci, onda su i Rasi. E to je sad taj put kojim ti Asi, Rasi idu na sjever i stižu sve do nordijskih zemalja, do Švedske i do gornjeg prostora, a gdje mi kasnije kroz srednji vijek imamo opise u historijskim izvorima baš o tome. I sad moderna arheologija dobija poklon jer se na reci Tolzen pronalazi bojište ljudi iz bronzanog doba i kamenog doba. Ljudi Balkana i ljudi centralne Evrope. Pa kao što si ti eto i rekao do sad, u suštini moderna arheologija potvrđuje ono što se zapravo znalo. O tom ratu Asa i Vana zna se samo iz mitologije. A sad odjedno pojavljuju se u zemlji i nalazi i gle čuda, datiranje pokazuje upravo to vreme o kome pričamo. nakon pada Troje. I upravo nivo, stepen civilizacije ljudi bronzanog doba u metalnim okopima, sa metalnim oruđem, sa svim, i ljudi u kamenom dobu. Sa strelicama, sa kopljima, na kraju koplja kameni, kvarsni strelica. Ne ostavlja prostor sumnje da je to taj opis rata Asa i Vana. Najljepše je što danas ta nauka, ko nauka, može da nam da i tu približnu starost ili vreme dešavanja određenog istorijskog događaja, koji onda smeštamo u odgovarajući kontekst nama dostupnih istorijskih izvora o mogućem potencijalnom sudionicima i uzrocima svega toga. Da li je sad ovo po tebi, opet idemo u onaj domen hipotetike i metafizike, postojalo možda neko drugo viđenje identiteta kod tih ljudi od ono kako se istorijski naslovljavaju? Pa tu sad imamo jednu veliku upitnik, kao i u današnje vreme. Jedna je stvar narod, a druga je vlast. U tom starijem još vremenu, to sad znamo iz tih drugih historijskih izvora, da su postojali ti gradovi, da su u njima postojali ti visoki centri, da su ti vladari. Recimo u Ilijadi to je popisano u toku bitke. Običan narod i kaže ti vojskovođe koji štrče za više od glavu iznad svih. Oni su već se fizički razlikovali. A plus toga su imali, pa moguće čak i neku genetsku malu razliku, ta razlika nije bila samo u tom vidljivom, iskazanom. Po svemu sudeći imali su oni možda neki drugi, kako da kažemo, da li su sa nekog drugog prostora, zemaljskog ili nekog drugoga, ali definitivno ili su kroz istoriju imali različite, što kaže, genetske linije ili šta se dešavalo, da se to ne bi toliko da potenciram, ali definitivno i istaknuto je već u samoj Ilijadi. Upravo ta razlika, kad opisuje te junake, kad kaže kako je podigao neki kamen koji ne bi ni 5 ili 10 ljudi moglo podići. Pa kažem ti, u bitci kad opisuje, kaže vojska obična i ti junaci kojima štrče mnogo iznad te vojske. A imaju nešto specifično u samim bitkama, ne znam koliko su to ljudi primjećivali, što ti junaci kao junaci, kao u nekim igricama, imali su nekakve energetske nivoje. I oni su jurišali sve dok ne budu ranjeni, sve dok ne budu potrošili. Kad potroše taj svoj energetski potencijal, oni idu u drugu liniju, u zaštitu, dok se ne obnove, dok se... Pa to je čudno, eto, ti to jako dobro znaš, oni su u toku bitke imali direktnu komunikaciju sa bogovima. Čak i sukob. Jeste, i onda im se saopštava kad je naklonost na njihovoj strani, kad nije, a u isto vreme bogovi pregovaraju međusobno šta će se dešavati. To je najzanimljiviji, ali i najproblematičniji sloj Ilijade. Jer to je već sad zadire u neke druge teme, u ovo. Ja zato izbjegavam konkretno o tim stvarima i pričati. Kako bi rekao, nemamo mi konkretan materijalni dokaz za to. Nama jedini je dokaz, znači to što možemo da nađemo u drugim istorijskim izvorima nešto slično tome, ili da verujemo Omiru Ilijadi, a kažem, jednog dana kad se Troja iskopa, zaočekivati je da nađemo baš potvrde svega toga. Eto, isto jedno od stalnih pitanja, ko je zapravo pravi tvorac, ili da ti postavim još jedno pitanje istom, ko su pravi tvorci Ilijade i Odiseje? Na ovo drugo pitanje su već naučnici, oni, što kaže, vjerodostojnije ustanovili da je ipak jedan autor. Sam Diodor kaže kako je isti učitelj i onoga koji je pisao Argonautiku i onoga koji je pisao Ilijadu. koji ih je tome svemu učio pre Trojanskog rata ili pre Deukalijanovog potopa. To što je, kažem, sad taj problem istorijski nije, da kažemo sad, to je samo zadnjih 100-200 godina. Ne, ne, dva i po veka traje taj problem, što su prvi ti pisani istorijski izvori dovodili u sumnju to, ali da je postojalo znanje i spoznaja o vremenu i autorima tih dela. Diodor ne bi pisao bez razloga to što je pisao. Ne bi u prvom stoljeću mi imali podatak da je Orfej autor Argonautike koji je Apolonije samo obradio i donio. Ali nevjerne tome, Gracijani, građani, umišljeni, oni što su doveli nas do tih 5 čula i spustili samo u materiju, samo ono što oni znaju, oni to priznaju, ostalo ne priznaju. Ali mi definitivno imamo u istorijskim zapisima potvrde o autorima, ili konkretnije, znači o autoru Ilijade, Odiseje, da je čovjek učen isto tad kad je Orfej. Pričali smo prošli put, životni vijek je njihov znatno duži od običnih ljudi, kao što su se razlikovali sad u rečenim fizički vidljivim stvarima, u potencijalima, energetskima, mentalnima, tako je isto su imali i duži životni vijek. To je ono što potencijalno ostavlja mogućnost vreme nastanka Ilijade i Odiseje nakon Deukalijanovog potopa. Mi imamo trag u Odiseji. Kad Odisej ide kod proroka da on njemu kaže šta će, kako će biti, i on njemu kaže kad svet završi da stavi veslo na rame i da ide u zemlju gdje ne znaju šta je so i da ne znaju šta je veslo. Tu je nama, što kaže, kako god je već tamo u Ilijadi rečeno o potopu, kako će nakon pada Troje doći Posejdon sa svojim trozubcem i pomognu tim rekama, vodama, sve razbušiti i potopiti, potrpati. E sad nam je ovdje rečeno sa Odisejom. Odiseja nije kraj. Tom pričom o veslu mi imamo priču o Odisejevom tom pohodu na sever. S tim što ovdje nije rečeno da će da vodi i narod sa sobom, ali zato, recimo, imamo istorijske izvore, knjige gdje se priča o Odisejevom osvajanju Brigije nakon njegovog povratka na Itaku. Epira i svih ovih prostora, trojanski prostor je već bio u vlasništvu. Celi taj kontingent naroda Balkana on vodi na tom svom putu sa tim veslom. Čije tragove vidimo, znači, u toj bitci na reci Tolzen, vidimo kroz nordijsku mitologiju, pa oni koji su htjeli da vide tu sličnost i genetike nordijskih naroda, sve doskora korištenja tekovina raskog, rasijskog sa Balkana na cijelom prostoru Evrope. Tako da, one nevjerne tome i nakon, kad pokažemo Troju, postavlja se pitanje je li to moguće, je li to možda ipak nije tako. Ali ono što je zanimljivo i u suštini je značajno, jer ako Troju uzmemo kao jedan poseban svet, onda je Ilijada bezbroj posebnih svetova. Sva ta putovanja i ostrva na koja ide Odisej, tačnije Odiseja, eto, oprosti, je zasebna, svugde mu se dešava druga stvar, bilo da prolazi kroz stene ili da mu ljude pretvore u svinje, da su tu sirene, dosta i nekih nevjerovatnih stvari. I ti si između ostalog i kroz svoje knjige dokumentovao određena mjesta, davao im lokalitete. Da li možda znamo, recimo, kroz neki istorijski kontekst šta se dešavalo, primjera radi s onim Amazonkama? Pričali smo sad o ovom segmentu, aspektu, koji je u stvari i najveći bio i problem uopšte od tog novog postpotopnog svijeta, a to je odnos prema Bogu, odnos prema bogovima, odnos prema tom. Pazi sad ovako, u Ilijadi postoje eterična bića. Bogovi su eterična bića. I kaže, Bog kad padne pogođen, on pokrije nekoliko hektara zemlje. Sam taj opis iz Ilijade je u Ediseji malo razblažen, malo prilagođen, spušten. Zato kažem, imam neki osjećaj da je ta Odiseja bio jedan kompromis da se zabilježi taj prelaz iz tog trojanskog predpotopnog i tog postpotopnog vremena upravo u tom aspektu gledanja na taj eterični svijet. Pa je tu unešeno malo tih stvari koje dodatno zbunjuju, gdje nemamo nešto preciznu orijentaciju. Da li je to ozbiljno ili je to u samo nekom prenesenom slikovitom značenju? Kako recimo ti gledaš na to, ipak puno je bolje da ti iskomentarišeš koji si posvetio i određeni deo života tome nego neko koji poput mene recimo čitao jedno. Pa opet smo pričali, volja bogova odlučuje sudbinu troje. E sad kaže, u Ilijadi ti bogovi su eterična bića i oni žive negdje gore, jer odozgo se negdje spuštaju dolje. Idu nekakvim svojim kolima. Ili kao životinje, da. I sad, ko su ti bogovi? To je suština cijelog problema, veći nego sam problem troje. Šta u Ilijadi već kaže? I ti bogovi ne mogu izbjeći sudbini. Sudbina je ta vrhunska, svima zapisana i predodređena. Kolika je zona slobodne volje, što bogova, što tih, nazovi, polubogova, junaka ili običnih ljudi. I upravo ta predodređenost je to što je odredilo ili nama dalo kroz Ilijadu prikaz sudbine te troje, koja je bila predodređena. Da je ona bila predodređena, mi znamo iz tih priča o Prijamovoj deci koja su imali sposobnost vidovitosti, koja su upozoravali Prijama na ono šta će doći. I to su ti duboki filozofski problemi, koji su u Ilijadi sadržani. Da ne kažem ni potvrđeni, ni ovo, ono, ajde kažemo sadržani, koji su ljude kroz vijekove mučili. E to je ono gdje jedan čovjek ne može odgovoriti na sva ta pitanja. Ali definitivno, znači, kad kažemo volja bogova, je bila nižeg ranga od predodređenosti. Ako Bog formira predodređenost, mi to dobijamo demanti. I iznad Boga postoji Bog. I zato taj Bog nije pravi Bog. On je Bog, znači sa malim, Zeus, bilo koji Bog, božansko to eterično biće. Kako god za nas, obične ljude, postoji predodređenost u životu, postoje ta, nazovimo energetski utjecaj, neki to kažu kroz to astralna zračenja, astralni taj svijet, pa između ostalog astrologija, ta nebeska tela, sklopovi energija kosmički utiču na svakog pojedinačnog tela nekakvim vezama, kako ono Tesla kaže, svi smo mi nekim nitima povezani, a te niti su provodnici. I to su te, kažem ti, duboke filozofske stvari koje bi puno na vremena trebalo da razjasnimo. Ono što je bitno da shvatimo, da Ilijada je opis pada Troje, ili opis samo Trojanskog rata bez pada u stvari. Čak nije ni nagovješten pad Troje, jer je ostalo nerješeno, što kaže u tom na kraju ishoda, ali njena vrednost je više u opisu tog predpotopnog svijeta koji je dosta drugačiji u odnosu na naš. gdje su ta eterična bića imala, znači, kontakt sa tim polubožanskim koji su navodno u nekakvom njihovom genetskom srodstvu, sad taj izvor njihove različitosti u odnosu na obične ljude, i obični ljudi koji su, kao danas obični ljudi, žive svoje male živote, ali ujarmljeni u volju i pokrete akcije tih polubogova i bogova. Kao žrtveni jaganjci idu, ratuju, kao i danas. Tražeći smisao tog rata u svojim glavama, za koji po svemu sudeći opravdanja nema. Sada ima tu još neki stvari koje isto vredi pokriti i razmotriti, a mi rekli smo da ćemo pričati o tome, to je kakva je veza između, recimo, putovanja Argonauta i samog Odiseja? Upravo, najbitnija tačka i zašto smo uopšte išli u obradu Argonautike. Apolonije je izbjegao da pomene Troju u Argonautici, ovoj koja je nama dostupna, a mi imamo podatak da je Apolonije napisao najprije jednu Argonautiku koja je naišla na oštru kritiku, koja se očigledno nije slagala sa tim historiografskim osnovama na koje su već bile zavladale, pa je on prilagodio to. I ono što je on uradio perfektno, on je uzeo u osnov Orfejevu Argonautiku, ali nije ju doslovno prepisao, nego ju je, znači, prilagodio. I ono što je on uradio mistično je u misiji sa prostora Male Azije prebacio putanju ili vratio putanju Argonauta na pravu Orfejevu putanju. Izbjegao je, ili je bio prinuđen da izbjegne pomen uopšte Troje, da ne dolazi, što kaže, opet u pitanje i ta druga verzija, ali je zato opisao putanju Argonauta koja se preklapa sa putanjom Odiseja iz Troje. To su sad one bitne stvari i poveznica same Argonautike sa Ilijadom, sa Odisejom, sa konkretno, znači, Odisejevom putanjom povratku. U Argonautici je posebno bitna ta tačka Elektrino ostrvo. Iz razloga što je to Elektrino ostrvo, ostrvo u okeanu, nedaleko koga Eridan se ulijeva u okean. A Dardan sa tog Elektrinog ostrva prelazi na Idu, koja mu je tu najbliža planina. Pre emisije baš smo spominjali da ljudi jako malo znaju za Škokljeve, koji su pre 20-30 godina objavili par knjiga. Jedna od važnijih varijanti je njihovo viđenje tog antičkog svijeta. Bogovi Olimpa i Srbije, gdje su oni već puno ovoga sad, o čemu smo mi pričali, već prišli, razjasnili, između ostalo konkretniju tu varijantu, da je okean na području Panonske nizije. I ono što su još od tih prvih antičkih izvora se govorilo, da je Dunav u stvari okean. Da je taj srednji Dunav, srednji tok Dunava, da je okean, koje su oni dodatno razradili kroz tu mitologiju, posebno oko Fruške gore i oko toga, Eridan prepoznali kao Savu. Jer se uliva u okean tu kod Fruške gore. Gdje vidimo da su već oni Elektrino ostrvo prepoznali kao Frušku goru. Mjesto gdje se Eridan uliva u okean. I za malo su promašili. Nisu znali da Dunav nije okean, da je okean Panonsko more. Na toku Dunava postoji okean, to jeste, ali ne u doslovice koritu Dunava, nego u njegovom tom slivnom području. I tako da su za malo pogrešili, nije Eridan Sava, nego je Drina. Jer se Drina upravo tu, kod Fruške gore, uliva u okean. Ali još je zanimljivija stvar što oni iz Auzonskog mora ulaze u Eridan. Eridan se uliva u okean. Auzonsko more je u okeanu. Ali oni vraćaju se iz Eridana nazad u okean i idu kod Kirke u Auzonskom moru. I taj pojam Auzonskog mora, što je zanimljivo, Prisk u opisu Atilinih Huna kaže kako oni sebe nazivaju Auzoncima. 300 i kusur godina nakon nestanka i posljednjeg ostatka okeana Panonskog mora, stanovnici Panonije, konkretno znači tu u Potisju, sebe nazivaju Auzoncima. Upravo po tom Auzonskom moru koje je bilo na tom prostoru. I cijeli taj krak Save, Drave i tog Potisja i gore prema Budimu je u istoriji poznato, zabilježeno, znači kao Auzonsko područje, a konkretnije mi znamo da Etrurci su sebe nazivali Rasenima. I u srednjem vijeku prostor Panonije, Slavonije, Fruške gore, pa sve vamo do Đerdapske klisure je Rascija, Rasenija. I tu mi imamo nekoliko tih lijepih potvrda paralela, a u Argonautici imamo opis tog prostora koji definitivno ukazuje na prostor Psunja i Papuka. Kao Kirkine, tu je, pazi, Kirkinog kopna je u Argonautici. U Odiseji je ono ostrvo, a ovdje ga naziva kopno. I ono ima, tamo preko Moslavačke gore je taj jedan most, zato se zove most Moslavačka gora, poveznice gore sa tim prostorom sjeverozapadne Hrvatske i Slovenije i tog ostrva koje je u Odiseji nazvano ostrvo, Psunj i Papuk. Inače ima jedna veza koja se često ističe, a to je veza Vikinga sa ovim podnebljem. Da li si se možda nekad bazirao i na tome malo? Pa Vikinzi su malo kasniji proizvod tih mješanja, upravo tih naših rasa i tih vana iz centralne Europe i ovih naših davnih rođaka u Skandinaviji. I bilo je predubeđenje da su Vikinzi ili R1b ili I1 genetike. Najnovija istraživanja su srušila sve te bajke i pokazala kako su i Vikinzi R1a upravo genetski ti vani. Miješanjem Asa i Vana ili ti Slava i Vana nastali su Slavani, Slaveni. To je ta preovlađujuća genetika R1a slavenskog svijeta. A gdje mi sad kad kažemo seobe naroda, mi pominjemo jednu seobu naroda i to nakon jednog historijskog bitnog događaja kao što je Deukalijanov potop, koji je ostavio dramatične posljedice, koje smo vidjeli, koje Ekrem Akurgal opisuje na prostoru Male Azije, totalnu depopulaciju. Gdje vidimo kod Platona, koji kaže kako je na prostoru Grčke ostao negdje neko samo u visokim planinama. Gdje imamo potvrdu i ostalih mediteranskih prostora, što kroz arheologiju, kroz istorijske izvore, da je sve opustošeno. Što je najzanimljivije, sve je najpre izgorilo. Takve su temperature bile da se na površini jednostavno ništa nije moglo opstati. Žarište događaja je bilo u zoni Mediterana, ali jednako tako posljedice su osjetili cjelokupni svjetski prostor. Mi imamo u Indiji, mi imamo u prostoru Amerika, arheoloških lokaliteta koje se podudaraju o vremenu događaja nestanka ključno to vreme nestanka Vinče, mi ćemo pronaći posljedice i na drugim mjestima. Ključno vreme nakon pada Troje i tog, znači, Deukalenog potopa, mi ćemo pronaći posljedice svuda po svijetu. I taj podatak nam pokazuje značaj te seobe naših tih Balkanaca, miksa kojeg Odisej vodi gore na sjever, iz koga nastaju upravo sad ti nove grupacije naroda koje Odiseja nazivaju vođom, vodan, vodi nas, i razne varijante, varijacije tog njegovog imena. Ona nama najpribližnija je Odin, a onda u opisu Odina mi pronalazimo kako je on i vidovit, kako je on pjesnik, kako je on prorok, kako je on vojskovođa, kako on ima magično koplje, kako ima posebnu genetiku, kako... Ali suština onoga njegovog opisa da je on vođa, da on vodi. E sad, imali smo ovdje jedan opis vođenja tih naroda sa Balkana, centralnu, sjevernu Europu, a u drugoj fazi sad, tu je bio Odisej, vodio gore, a tu kaže proza Edi lepo, taj Odin nije spavao dok nije osvojio Troju, a onda je tu gore na sjeveru Europe napravio kopiju Troje. I mene čudi da, recimo, kod nas ta proza Eda nije prevedena. Ne samo što nisu prevedeni, znači, Diodor i Strabon, kao osnovni historijski izvori. Nije prevedeno nešto što je smatrano za epsko djelo. Ako je prevedena Ilijada, Odiseja, Eneida, zašto nije i proza Eda? Pa šta misliš, koji je razlog? Pa možda bi Srbi se dosjetili. Možda bi prepoznali svoje pretke u toj priči. Možda bi kroz arheologiju prepoznali tragove toga, jer arheologija mora da ima kontekst da bi svoj nalaz smjestila. A kontekst mi nemamo drugdje nego u tim pisanim ili tim narodnim predanjima. Nazovimo ih epovima. Konkretno, znači, tu staru povijest Vinče. Mi ne možemo da pronađemo kontekst, ali, recimo, mi pronalazimo rad Miloja Vasića 1905. koji pravi kontekst nalaza Vinče, čaršije, nalaza tu oko Avale sa Šlimanovom Trojom. Na osnovu kog historijskog izvora? Ilijade. Tako isto, znači, te kasnije vikinge i te razvojne faze tog konglomerata tih naroda nastalih miješanjem u toj centralnoj i sjevernoj Evropi, bi mi pronašli u tom opisu, opet sve se vraća nazad do Troje. Ima li Srbije bez Troje? Da, sad, Troja je srce Srbije u onom smislu istorijskom. Sad, koliko god je bilo Troji po svijetu, sve dokle je bilo Troje, bilo je i Srba. A gdje je bilo Srba, mogli bismo reći, bila je Srbija. Tako da, taj podatak o Evropi, o kavkazskim asima, rasima, i sad Kavkazu, kad znamo da je Kavkaz od Morave pa na sjever, gore preko Karpata, je to tačno. Postpotopna civilizacija nakon Atlantide kreće iz Srbije. Postpotopna civilizacija nakon nestanka vinčanske civilizacije kreće iz Srbije. Postpotopna civilizacija nakon Deukalijanovog potopa kreće iz Srbije. Volio bi sad i da napravimo jednu paralelu. Ako gledaš, recimo, Hektorovo ponašanje kroz čitavu Ilijadu, on je možda i najtragičniji junak tu. Ne samo što gine i ne samo što nije kriv za propast svog carstva, nego mu kasnije ubijaju i sina, znamo šta mu se dešava sa suprugom. Da li ti on možda primjer onako nekog Srbina kroz istoriju? Odlična paralela. Upravo je to taj primjer sudbine Srbije i srpskog naroda. Značajan je, toliko značajan, toliko presudan u svemu tome, ali na kraju uvijek bude žrtva. Ali bude i taj rasadnik, bude taj uzor, primjer iz koga, iz pepela niče sve iz početka. Da ne kažem ona magična ptica, ovo je mnogo nešto veće i ljepše od te usporedbe iz tog pepela. Ima jedna paralela između Ahila i Hektora. U Ilijadi Ahil je još uvijek živ, ali kad sagledamo to što je nama dostupno, njihove sudbine, imamo tu paralelu. Oni obadvojica ulaze u taj rat kao glavne vojskovođe sa već Ahil, da kažemo, malte ne zna, a Hektor naslućuje. Hektor u samoj Ilijadi, on je svjestan da ide u tu bitku i da je neizvjesno ko će se iz nje vratiti. Ali prihvata svoju sudbinu, tu volju bogova, svoju ulogu u tom istorijskom procesu, upravo tako i srpski narod. Mučen, pačen kroz bitke, kroz ratove, ali svjestan predodređenosti i značaja svoga. I u narodnom predanju i kroz razne pesme i dalje ima tu svoju svijest da je on taj Božji nebeski narod. I da sve te patnje kroz koje smo prolazili, koje prolazimo, kroz koje ćemo prolaziti, imaju neki svoj smisao, pa bez obzira što su tako tragične i tako ružne. Jer pričali smo koliko puta je do sad naš prostor i naš narod bio taj i žrtvovan, ali i Bogom nagrađen da bude matica, jezgro za nastavak postpotopne civilizacije. Ako je bilo do sad, pa ako nekim slučajem bude i u buduće se nešto slično desilo, zaočekivati je da taj žrtvovani narod, kao trojanski narod, što je u onom vremenu bio, danas, iako mi imamo, vratit ćemo se samo još jedan na segment, da već tad imamo osnova taj trojanski narod nazivati Srbima. Jer pravi vladar Troje, nakon rata Laomedonta i Herkula, je postao Herkul. I Hektor je postavio Prijama vladarem. U stvari ne vladarem, nego njegovim predstavnikom kao vlasti u Troji. A za Herkula mi imamo istorijske izvore da je on taj Serbon, rodonačelnik Srba. Ako je on vladar Troje, znači već pred Trojansko i u ratu Trojanskog rata, te Trojance mi možemo, da kažemo, osnovano, plus toga što imamo istorijski izvor, da je taj Serbon rođen nedaleko Troje, u Tebi. A postoji li mogućnost da se, recimo, jednog dana rekonstruiše Troje na ovom podneblju? I kako ti se čini ta ideja? Pa današnja, pa pazi sad opet, da je ova priča koju mi sad pričamo, da je i pokrenuta, recimo, pre 100 godina, jedino što bi se moglo raditi ono što je Šliman radio. Fizički da se kopa, da se nešto pronađe, parcijalno, vremenski teško, prihvatljivo, shvatljivo i sve. Danas je nauka toliko uznapredovala da danas baš ova priča i ovo otkrivanje lokacije Troje je opet nekom voljom Božem smješteno u najpogodniji vremenski period sa tog aspekta pratećeg razvoja nauke, gdje će mnogo lakšim modernim tehnologijama, tim sada dubinskim snimanjem, lako se pokazati, što kaže, i cijela Troja i gdje najvažniji objekti za iskopavanje, gdje sada vreme mogućnosti datiranja, genetskih analiza, svih ostalih tih razvoje, određenih tih pravaca, što kaže, naučnih, su omogućili da mi tu sudbinu Troje, kontekst dešavanja i svega ostalog, ćemo moći da shvatimo, za razliku da je to rađeno pre, recimo, 100 godina u ono vreme kad je Šliman navodnu Troju pronašao. Kako sada gledaš na njegove teorije o Troji? Ljude zbunjuje, kažu, on je imao kartu pa je pokartio. Pa jasno da je imao kartu. Za tu troju u Maloj Aziji nema spora. Ne da je postojala jedna. Mi imamo kartu iz 15. 16. vijeka gdje 5 troji na tom prostoru Male Azije tamo je ucrtano. Troja mala, troja velika, troja Aleksandrova, troja vaka, troja naka. Ništa tu nema sporno da je troja, ne jedna nego i više, bila na prostoru Male Azije. Stvar je bila samo u tome što pravog nalaza grada odgovarajućeg opisu Ilijade nije bilo potvrđenog u samom prostoru tome. Pa mi znamo iz tih nekih pokušaja lociranja troje nekoliko tih brda koja su po svemu sudeći sva arheološka nalazišta. Jer taj prostor u Maloj Aziji ima taj svoj značaj geografski, strateški, kao ulaz u spoja ta dva mora i sve. Definitivno je on uvijek imao jedan svoj taj civilizacijski period od potopa do potopa, ali i tu sudbinu da ih potop totalno, što kaže, zbriše i prekrije sve, dolazi nova civilizacija. I tako mi te gradove predpotopne tamo pronalazimo u iskopinama u zemlji. I to je Šlimanov značaj je bio isto kao što je i Salinas. Salinas, tragajući za Trojom, shvata da je Troja na Balkanu, što je ogroman značaj. Tako je isto i Šlimanov značaj što je vratio Troju u jednom teškom momentu za taj aspekt prihvatanja da tih epovi imaju neku istorijsku osnovu. Jer je to ta kritička svijest tad prevlađivala, da je sve dovodila u pitanje. Sve je svodila na 5 čula, znači što nisam vidio, čuo, to ne postoji. On je pokazao, dokazao nešto što je odgovaralo eventualno tom nekakvom potencijalnom opisu iz Ilijade, za koje je onda prevladalo mišljenje da bi to mogla biti Troja. Iako je uvijek ostao onaj upitnik, je ili nije. U skorije vreme mi imamo sad nekoliko, što kaže, što tih emisija dostupnih, gdje se lijepo jasno kaže, izvini Šliman, ali ti nisi pronašao Troju. Gdje je zvanična nauka, ogranci njeli ili grane njene, to tako doslovno kažu. Iako postoji mainstream i nauka i taj svjetska sila informacioni prostor, gdje se ona i dan danas zvanično tumači kao prava Prijamova Troja, za koju jednostavno ne postoji osnove, koje je još Price, pa tako redom dalje ljudi polako, sloj po sloj dokaza slagali. Prijatelju, hvala ti puno i na ovom naučnom i na ljudskom pristupu jednoj ozbiljnoj temi. Ovo je sudbonosno pitanje. Što istorije, što prošlosti, što budućnosti. Troja ima svoj dvosmjerni značaj. Što bolje sagledamo sudbinu i prošlost Troje, možda budemo nadokučili ono što nas čeka. Hvala ti još jednom. Hvala i te.